Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Moj novi video se zove Room Tour. Room Tour moje sobe. Pa možemo krenuti. Evo. Ovako izgledaju vrata od moje sobe. Ovako izgledaju vrata od moje sobe. Ovdje mi je jedna torbica. Bože, zašto sam stavila ruku ovdje, a trebala sam ovdje. Ovdje mi je jedna torbica, ovdje mi je veštačka kosa od Elze. Ovdje mi je ovaj, kako se zove, peše kalendar. I ovdje, tu mi je neka perničica od nekog medvedića. E sad vamo, ovdje mi je jedan preveliki orman i sve do gore možete vidjeti. A sada pređemo ovaj mali ovdje delić. Ovdje mi je jedna kutica. Možete vidjeti jedna kutica u kojoj se ne nalazi ništa. Jedna kasica prasica. I ovdje su neke moje knjige koje sam čitala. Vamo su sve za knjige i slike i sve to da vam sad ne pokazujem. A ovdje tu ima svašta nešto, naprimjer ovdje su mi sedam patuljaka od Snežane. Ovdje mi je jedan i tu sedam patuljaka, ovdje mi je jedna sova. Jedna sova. Gore sve do knjige, tamo su sve neki prekazivati. Ovdje mi je neka kukica i tu zakačem nešto kad noću. Ovdje mi je moj krevet, tu mi je čips. Evo, a vamo mi je ovaj jedan veliki mjeda. Ovdje su mi zvončići. Tu su mi zvončići. Vidite dole zvončići. Ovdje mi je jedna mašna koja je prelepa. Ovdje mi je orman od moje mame, ali to vam neću pokazivati. Ovdje mi je kućica za lutke. Ovdje mi je slika od moje najbolje drugarice. Ovdje mi je globus. Ovdje mi je jedna princeza, moja miljena. Tamo su mi neke olovke za školu, to vam neću pokazivati. Ovdje mi je orman. Tu mi je orman i tu su mi neke moje stvari. Nebitno. Ovdje dole tu su mi haljinice. U ovoj kutici tu mi je nakit. Tu su mi haljinice. I tu su neke majice od tate i od mame. A ovdje, tu su donje vešto da vam pokazujem. Ovdje tu mi se nalazi moj fidget spinners. Neka moja narukvica. Mape za rezač, mape do ova gumica. Ovdje mi je telefon za snimanje. Ovdje mi je neki papirić, dobro, to je nebitno. Ovdje mi je kućica u kojoj imam samo gumice za kosu. Ovdje mi je prstenje. Tu mi je neki ključanik, tu mi je šnala i tako to. Da vam ne pokazujem. Ovdje mi je moj radni sto. I na tom mom radnom stolu se nalazi ovo, zna ono naprijed, jedna knjiga. I evo ga jedno ogledalo i evo vidite mene, ćao. Znači ovdje je knjiga zna on unaprijed, ako vidite. Zna on unaprijed. Ovdje mi je nešto što sam radila i tako da to je to, ćao.